Učitelje Bogarska Bananica 809. Sa svojih sjede garancija sjajne budućnosti pobjedničke Hrvatske vojske. Pozdravimo postroj kadeta kadetske vojne Predrag Matanović, Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. Postrojem zapovjeda vojnik Josip Kovačević, zapovjednik kadetske vojne Predrag Matanović, pripadnik Oružanih snaga Republike Hrvatske od 2009. Postroj čini 98 kadeta i kadeta koji se školuju na sveučilišnim vojnim studijskim programima, vojno inženjerstvo i vojno vođenje i upravljanje, vojno pomorstvo sa smjerovima vojna nauka i vojno brodostrojarstvo, te na studiju aeronautika sa smjerovima vojni pilot i vojna kontrola zračnog prometa. Slijedi postroj ročnika i ročnika koji su odlučili svoj put graditi u redovima moderne i suvremene Hrvatske vojske. Naoružani su jurišno-puškom PKSP-2 Hrvatske proizvodnje. Postroj zapovjeda vojnik Mario Rukavina, operativni časnici vojnici specijalističkog vojnog obučnog središta Žarko Joković, pripadnik je Oružanih snaga od 2008. godine. Ročnici! Dragovoljno vojno osposobljavanje traje 8 tjedana, a provodi se u vojni za temeljnu vojnu obuku središta za obuku pješaštva i okolišta u vojarni 123. brigade Maverike Pošti. Nakon ročnika slijedi postroj pričuvnika koji čini 113 pripadnika i 6 mjesečnih i jedne domničko raketne pukovnije. Na čelu postroja je pukovnik Robert Težić, zapovjednik prve pješačke vojne prve pješačke pukovnije, pripadnik je Oružanih snaga od 1999. Pričuva ima namjeru i zadaću zajedno s djelatnim sastavom sudjelovati u obrani teritorijalne cjelovitosti, suvereniteta i neovisnosti Republike Hrvatske, pridonositi međunarodnoj sigurnosti i pružiti potporu civilnim institucijama, zaštiti i spašavanju u slučaju katastrofa. Nakon postroja pričuvnika pozdravimo pješački postroj antiterorističke jedinice Lučko, kojega čini 52 pripadnika opremljenih osobnom intervencijskom opremom. Naoružani su strojnicama i snajperskim sustavima PKS-2, PKS-28, PKS-7 i Sakoterije 10. Postroj zapovjeda glavni policijski inspektor Milović, pomoćnik zapovjednika antiterorističke jedinice Lučko, pripadnik MUP-a od 1991. godine u stadioni Podjeledarskih operacija PSS Oluja. Teroristička jedinica Lučko! Antiteroristička jedinica Lučko ustrojena je 7. rujna 1990. godine kao prva specijalna postrojba MUP-a Republike Hrvatske. Pješački postroj jedinice specijalne policije broj 49 pripadnika, opremljenih osobnom intervencijskom opremom, naoružani su jurišnom puškom PKS-2 i kratkom strojnicom Kruna Hrvatske proizvodnje. Specijalna policija! Postrojem zapovjeda samostalni policijski narednik Bernard Bugančić, zapovjednik tima specijalne policije, jedinice specijalne i interventne policije Morao, policijske uprave Osječko-baranjske, pripadnik je Ministarstva unutarnjih poslova od 1991.
Od brojnih zadaća ističu se priprema i rješavanja talačkih situacija, otmica i drugih kriznih situacija. Pješački postroj interventne policije također čini 49 pripadnika policijskih službenika i službenika, 16 interventnih jedinica policije. Naoružani su južnom puškom VKS-2 i kratkom strojnicom Luna. Interventna policija. Na čelu postroja korača viši policijski načelnik Vladimir Krivić, zapovjednik voda interventne policije i Postroj uprave za javnu sigurnost i uprave za granice ravnateljstva policije čini 49 pripadnika, od kojih su 24 policijska službenika temeljne i prometne policije uprave za javni red i sigurnost. Temeljna policija. Postrojem zapovjeda policijski savjetnik Dalibor Sović, nastavnik u policijskoj školi Josip Jović, pripadnik Ministarstva unutarnjih poslova od 93. Slijedi 49 pripadnika pješačkog postroja policijske škole Josip Jović. Postrojem zapovjeda policijski savjetnik Sima Pavić, pomoćnik načelnika škole Josip Jović. Pripadnik je MUP-a od 99. godine i dragovoljac Domovinskog rata. Policijska akademija. Pješački postroj ravnateljstva civilne zaštite čini 74 pripadnica i pripadnika ravnateljstva civilne zaštite, državne intervencijske postrojbe civilne zaštite, Hrvatskog crvenog križa, Hrvatskog centra za potresno inženjerstvo te Saveza izviđača Hrvatske. Postrojem zapovjeda Nikša Slabojević, voditelj državne intervencijske postrojbe civilne zaštite Split. Civilna zaštita. Postroj pravosudne policije prvi puta sudjeluje na Mimohodu. Čini ga 50 službenica sa službenika iz 10 kaznenih djela. Podijeljeni su službene odore pravosudne policije i naoružani pištoljem KSS 19 i KSS Hrvatske vojske. Pripadnici crvenog tima u punu su taktičkoj opremi i naoružani pištoljem KSS i jučnom puškom VKS-2 također Hrvatske vojske. Postroj zapovjeda samostalni nadzornik pravosudne policije kaznionice u Glini Marko Cesarić. Pravosudna policija. Za pravosudne policije slijedi vatrogasni postroj koji broji 138 vatrogasaca iz 20 vatrogasnih zajednica, županija i grada Zagreba. Postrojem zapovjeda glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Caković. Vatrogasci. Zadovoljstvo namješteno na svečanom mimohodu prvi put sudjeluju oružane snage partnerskih zemalja s pripadnicima i zastavom. Pozdravimo pripadnike i zastave oružanih snaga Republike Albanije, Republike Litve, Velikog vojvodstva Luksemburga, Republike Mađarske, Republike Poljske, Portugalske Republike, Oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država, i na kraju Ujedinjenog pripadnika prve mehanizirane vojne i druge granske mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske. Vidimo ih opremljene borbenim prsnicima i naoružane ruskama VKS-2.
Europe. Jednom grom, zauvijek grom. Ispred nas prolazi 138 pripadnika druge mehanizirane vojne gromovi, Gardijske mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske. Pripadnici nose borbene prsluke, a naoružani su puškom brojnicama FN Minimi. Postrojen zapovjeda bojnik Miro Buhek, zapovjednik druge mehanizirane vojne gromovi i pripadnik oružanih snaga od 2009. godine. Gromovi! Iza gronova pozdravimo pješački postroj Tenkovske bojne kune, Gardijske oklopno mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske. 138 pripadnika opremljeni su borbenim prslucima i naoružani kratkim strojnicama kuna hrvatske proizvodnje. Na čelu postroja je pukovnik Goran Anić, zapovjednik Tenkovske bojne kune, Gardijske oklopno mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske, pripadnik je oružanih snaga od 2007. godine. Kune! Slavne kune tijekom Domovinskog rata uspješno brane Slavoniju i Baranju, dajući nemjerni doprinos obrani šireg područja Osijeka, Vinkovaca, Vukovara i Nove Gradiške. I Boksi i Novince s novim znakom pobjeđuješ. Moto je 3. mehanizirane vojne paluce, Gardijske mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske. 138 pripadnika naoružana jurišnog puškom BHS-2 hrvatske proizvodnje i borbenih prsluca. Pauzi! Postrojen zapovjeda pukovnik Ivica Armanda, zapovjednik 3. mehanizirane vojne paluce, pripadnik oružanih snaga i sudionik Domovinskog rata od 1992. godine. Prva oklopno mehanizirana vojna Sokolovi, ponosna je sljednica ratne 5. gardijske brigade Sokolovi. Pješački postroj slavonskih Sokolova čini 138 pripadnika, a naoružani su jurišnom puškom VHS-2 hrvatske proizvodnje i opremljeni su borbenim prslucima. Postrojen zapovjeda pukovnik Josip Granat, zapovjednik 1. oklopno mehanizirane vojne Sokolovi, Gardijske oklopno mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske. Sokolovi! Tijekom Domovinskog rata Sokolovi su dali izniman doprinos u pobjedničkim operacijama Zima 94. i Bljesak, Ljeto 95. i Oluja, te u operacijama Zid i Feniks na istoku Hrvatske. 138 pripadnika druge oklopno mehanizirane vojne pume upravo prolazi ispred svečane mine. Naoružani su jurišnom puškom BHS-2 T2 s višenamjenskim nožem. Postrojen zapovjeda pukovnik Krunoslav Slavinec. Bume! Pukovnik Slavinec pripadnik je Hrvatske vojske od 2005. godine. U skladu s heslom postrojbe uvijek prvi u vojnoj redarskoj operaciji Oluja pripadnici 7. gardijske brigade Pume su izvjesili hrvatsku zastavu na Kninsku tvrđavu. Posljednji pješački postroj Hrvatske kopnene vojske čini 138 pripadnika motorizirane vojne Vukovi, Gardijske mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske u odorama s pustinskim uzorkom i naoružani jurišnom puškom VHS-2. Postrojen zapovjeda vojnik Marije Štimac, zapovjednik mehanizirane vojne Vukovi, pripadnik je oružane snaga od 2008. godine. Vukovi! Motorizirana vojna Vukovi sljednica je ratne 9. gardijske brigade Vukovi, ustrojene krajem 1992. od postrojbi koje su obranjene Liji. Tijekom 1995. sudjeluju u operacijama Ljeto 95. i Oluja. Za Hrvatske kopnene vojske slijedi pješački postroj Hrvatske ratne mornarice, koji čini 146 pripadnika naoružanih jurišnom puškom BHS-2. Postrojen zapovjeda kapetan brigade Goran Dražić, načelnik operativnog odjela zapovjedništva
službu obalne straže, pripadnike Hrvatske vojske i sudionik Domovinskog rata od 1991. godine. Brani! Od 2009. godine Mornarica sudjeluje u operacijama i misijama potpore miru u sklopu aktivnosti NATO saveza i Europske unije. Nakon Mornarice pozdravimo pješački postroj Hrvatskog ratnog zrakoplovstva koji čini 74 pripadnika. Naoružani su jurišnom puškom VKSD-1, a po prvi put ih vidimo u novoj prikrivnoj odori. Postrojem zapovjeda pukovnik Tomislav Matković, zapovjednik zapovjedne satnije 93. krila, sudionik Domovinskog rata od 91. godine. Zrakoplovci! Stvaranje zrakoplovstva započinje formiranjem samostalnih zrakoplovnih vodova početkom Domovinskog rata, a ključan događaj bio je legendarni prelet pilota Rudolfa Perešina avionom MiG-21 u listopadu 1991. Postroj zapovjedništva specijalnih snaga čini 76 pripadnika. Naoružanje i oprema koju nose omogućuje specijalnim snagama provedbu njihovih specifičnih zadaća. Zapovjedništvo specijalnih snaga ustrojeno je 15. prosinca 2014. i kao sljednici vojne za specijalna djelovanja nastaje spajanjem središta za posebne borbene vještine iz Šepurina i prvog hrvatskog gardijskog druga. Specijalne snage! Iza postroja specijalnih snaga slijedi pješački postroj obavještajne pukovnije. 74 pripadnika naoružano je jurišnom puškom VHS-K2. Postrojem zapovjeda pukovnik Milan Pezić, zapovjednik vojne obavještajne pukovnije, pripadnik oružanih snaga i sudionik Domovinskog rata od 1994. Obavještajna pukovnija! Pješački postroj vojne policije čini 74 pripadnika pukovnije vojne policije. Pripadnici postroja naoružani su jurišnom puškom VHS-K2 hrvatske proizvodnje. Postroj predvodi vojnik Tomislav Katalenić, zapovjednik satnije antiterorističke vojne policije i pripadnik Hrvatske vojske od 1996. godine. Vojna policija! Pukovnija vojne policije sljednica je ravnih postrojbi vojne policije iz Domovinskog rata, čije djelovanje počinje još od ustrojavanja Zbora narodne garde u lipnju 1991. 2003. godine vojne policije kao prva postrojba oružanih snaga Republike